Evo, drago mi je da je nakon 33 godine otvoren novi vrtić u gradu Sisku. Drago mi je što smo ja i moj tim uspjeli ispregovarati 4 milijuna kuna manju cijenu sa Hypo bankom i uspjeli izaći iz tog začaranog kruga i dovršiti u godinu dana ovaj objekt usprkos svima, čak i nekim vijećnicima koji su javno za govornicom govorili da je pitanje da li će uopće ikada vrtić biti gotov. Žao mi je što te osobe nisu danas ovdje da se posvjedoče, da zajedno sa roditeljima, sa bakama i dedama vide gdje će 128 sisačkih mališana sutra početi svoj put vrtića. I evo, mogu najaviti da ovdje nećemo stati, da ćemo graditi i dalje i vrtiće i škole i sve ostalo što građanima treba i da nam neće za to trebati 8 do 10 godina, nego ćemo biti vrlo mjerljivi i vrlo precizni i u rokovima i u izvršenjima. Budući da smo na razini zadatka i dokazali da smo i odgovorni i ne samo prema načinu na koji raspolažemo sa proračunom i sa sredstvima građana, nego i sa rokovima koje smo preuzeli kada smo obećali da će vrtić biti gotov u jesen 2014. godine.